U hotelu Lav u Vukovaru održan je drugi poslovni susret poduzetnika iz Tuzle i Vukovara. Riječ je o projektu Inovativno umrežavanje i gospodarska suradnja područja gradova Tuzle i Vukovara, čiji je nositelj grad Vukovar, a financira ga Europska unija iz prekograničnog programa Hrvatska, Bosna i Hercegovina. Cilj projekta vrijednog 317.000 eura je jačanje gospodarske suradnje i institucija koje pružaju potporu malom i srednjem poduzetništvu, a ostvarit će se zajedničkim akcijama, odnosno uspostavom baze podataka i organizacijom poslovnih susreta kako bi se gospodarstvenicima olakšala razmjena informacija i pojava na novim tržištima, jačanje kapaciteta potpore u poslovanju i modernije poslovanje, ističe koordinator projekta na području Vukovara Slavko Mirnić. Prema riječima zamjenika gradonačelnika Željka Pinjuha i pomoćnika načelnika općine Tuzla Safeta Husanovića, suradnja ovih dvaju gradova je jako važna jer oba imaju što ponuditi, ali i naučiti od drugoga.